Šta bi ti sad da ti ispadne opet u Savu? Ko? Pa riba. Dobro, dobro. Zovi odmah nekog dole. U Oprisavcima. Da uključi Renu, a. E, ali sad sam spreman. Jesi. Kupovat ću sad mogu skoči za njim. Onaj puta sam bio u Čizmenu. Aha. Ono je bio malo hladniji period godine. Pa ne bi bilo, kako kaže, uopće problem se sad bavati za njim. Jeste vidio li ima uopće aparata ovdje za grijanje? Aparata mora biti.